mi smo danas završili treći krug pregovora sa predstavnicima sindikata javnih i državnih službi. Imali smo ponovno konstruktivne razgovore i prijedloge, dakle, i sa jedne i sa druge strane, odnosno zahtjeve sa strane sindikata, prijedloge sa strane Vlade Republike Hrvatske. Ono što vam mogu reći, dakle, da smo u odnosu na prošli tjedan, dakle, na prethodne pregovore, Vlada Republike Hrvatske je izišla sa izmijenjenom, dakle, korigiranom ponudom. Prošli puta smo se dogovorili da vam nećemo iznositi detalje ponuda, ovom prigodom ja vam mogu iznijeti i detalje. Dakle, sindikati javnih službi su na prvim pregovorima imali zahtjev da se osnovica poveća za 15%. To bi značilo, dakle, u odnosu na ovo povećanje iz travnja, još dodatno povećanje od 15%, dakle, ukupno bi osnovica u tom slučaju rasla 20%. Mi smo smatrali da je to zahtjev koji nije utemeljen, dakle, i s obzirom na naše projekcije inflacije, inflacija bi se do kraja godine trebala kretati na razinama od 9,6%. Dakle, s ciljem ublažavanja nekakvog inflatornog pritiska, Vlada Republike Hrvatske je, to ne smijemo zaboraviti, donijela jedan snažan i sveobuhvatan paket mjera koji je pomogao, dakle, sanirati upravo te inflatorne pritiske, naravno ne samo zaposlenicima javnih i državnih službi, nego svim građanima Republike Hrvatske. Smatrali smo da je to adekvatan odgovor na inflatorne pritiske u proteklom vremenu. Prvenstveno, dakle, tu mislim na ograničavanje cijena električne energije i to je ono što smo pokušali zapravo kroz ove pregovore osvijestiti. Mislim da je dio, dakle, predstavnika svjestan te situacije, da se o osnovici, dakle, o povećanju osnovice ne može razgovarati u ovoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo izolirano. Nas u sljedećem razdoblju očekuju jedna izazovna vremena i moramo to također imati na umu. Što se tiče, dakle, konkretne ponude naše, mi smo danas predložili zapravo ponovno dva modela, korigirana modela. Prema jednom modelu ideja je bila, dakle, da se isplaćuje jednokratni dodatak u iznosu od 1250 kuna do kraja godine i da se uz to osnovica poveća za 4%, dakle, od početka godine. Druga ponuda je bila da se osnovica poveća za 4% odmah, dakle, od listopada, i da se onda dodatno poveća osnovica sljedeće godine u travnju nakon što istekne ovaj paket mjera, kada budemo, dakle, mogli detaljnije onda i u narednim eventualno definiranjima paketa mjera akomodirati tu situaciju i percipirati činjenicu da je došlo do povećanja osnovice. Nijedan ni drugi prijedlog, kada govorimo o sindikatima javnih službi, mi se čini da nije bio prihvatljiv. Rečeno nam je da će se sindikati, dakle, predstavnici njihovi konzultirati sa svojim članovima i da ćemo u tom smislu nastaviti razgovore. Što se tiče sindikata državnih službi, ponudili smo također, dakle, identičnu ponudu. Čini mi se da je, kad govorimo o sindikatima državnih službi, interesantnija čak bila ponuda koja bi uključivala jednokratni dodatak. Naravno, to je isto tako i rezultat činjenice što su općenito u državnim službama u prosjeku nešto niže plaće i to je jedna opcija koja je nama svakako prihvatljiva, dakle, na taj način bi doista onima sa najnižim plaćama značajno pomogli prebroditi, dakle, ove inflatorne pritiske. Evo, to je toliko. Mi se čini da su realnije sagledali zapravo cijelu situaciju. Međutim, poslušali su našu ponudu i također su iznijeli jedan dodatan prijedlog sa svoje strane i obećali, dakle, da će se također konzultirati u nastavku sa svojim članovima. Evo, hvala lijepo.